U Sloveniju su doselili 70. godina kao putujući radnici nomadi i u njoj za kratko vrijeme formirali porodice te započeli novi život. Najviše su radili u šumarstvu te građevini gdje su se pokazali kao dobri radnici. Naši su ljudi uvijek vrijedni, po cijelom svijetu su vrijedni, ne samo u Sloveniji. Uglavnom svi su se snašli da ima svak da nešto reče, da je nešto zaslužio za svoju familiju, pa i ovdje i širom i po našoj Republici Srpskoj. Ima i kuća, ima i svega. Uglavnom da je zdravlje i druženje, to nam je sve što imamo do sada. Grad Kočevje smješten je u južnom dijelu Slovenije, u samu granicu sa Hrvatskom i posjeduje veliko šumsko bogatstvo. Krajišnici iz Sanskog mosta, Prijedora, Bosanske Krupe, Teslića zavoljeli su ga i u njemu sagradili svoja domaćinstva. Ipak veze sa krajinom nikad nisu prekinute. Pa ja mogu reći za sebe baš da sam ovdje već 40 godina, da nisam imao nikad nikakvih problema. Radio pošteno, zaradio. Do mene su bili jako pošteni, jako korektni. Kupio sam najprije stan, poslije sam napravio kuću. Familiju imam ovdje. E tako. Glavno dobro. Za sad je sve dobro. Kakve su veze sa zavičajem i rodnim krajem? Koliko ga često obilazite? To je pa... Volim otići. Svaki godišnje odem sigurno 10 puta. Na zborove, na koridu, to mi je nešto ostalo u sjećanju i to volim jako da posjetim. Vidu moji kolege, moji prijatelji idu sa mnom. Odlazim malo da im pokažem bolje rodno mjesto Branka Ćopića. Malo našo Bosno da i oni vide, Slovenci ovi. Drugače je dobro, zadovoljni su jako kad odu dolje sa mnom. Zborovanje na Svetog Vasiliju, koji je krsna slava crkve u Kočeviju, prilika je da se veseli krajišnici okupe, porazgovaraju o zavičaju, te i pokoju zapjevaju. Pjesma ih je, kažu, održala kao i neizmjerna ljubav prema rodnoj grudi, kojoj se uvijek rado vraćaju. Nema raja bez rodnoga.